Lipanjska operna noć ove godine u znaku Velikog Verdija, a umjesto pod otvorenim nebom zbog nestabilnih vremenskih prilika smjestit će se u prostor Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku. Odlučili smo se ovogodišnju Lipanjsku opernu noć tako zgodno nazvati Verdi u francuskom zagrljaju, kao što je naš ravnatelj opere to i programski osmislio, je to samo po sebi dovelo i do naslova. Drago nam je da imamo zbilja onako jaku momčad naših 10 solista Osječkog HNK i jedna gošća, sopranistica Vesna Đurković, koju smo imali priliku već upoznati kroz uloge u našoj kući. A najbolje od sebe Osječki ansambl će dati kroz 18 izvedbi. Složili smo za ovogodišnju Lipanjsku opernu noć prije svega program koji se u velikoj mjeri sastoji od kompozicija Giuseppea Verdija. Iz razloga, evo ja mogu reći razlog, budući da sam ja sastavljao taj program, naravno, kao novi ravnatelj imao sam u glavi izazov da vidim, bez obzira što sam to znao kao kolega, što može moj ansambl, da pokažem svima što može ovaj ansambl, naš ansambl. Znači, Verdi je test za glas, Verdi je higijena za glas, Verdi je sve za glas. Kad imate ansambl koji može izvesti ovakav program, onda sa vrlo mirnim snom možete planirati budućnost jednog opernog kazališta. Pod dirigentskim palicama Filipa Pavišića i Vladimira Piskunova, osječka publika uživat će u najpamtljivim i najdojmljivijim brojevima opera koje čine svaki željezni repertoar. Koncerti su na rasporedu 9. i 10. lipnja, a ulaznice su u prodaji.